Današnja javna akcija Sigurnost žena je odgovornost države je reakcija na posljednji femicid koji se dogodio u našoj regiji, točnije u Bosni i Hercegovini, kad je brutalno ubijena Nizama Hećimović. Ovo ubojstvo je još jednom pokazalo kako naš sustav zaštite žena od nasilja ne funkcionira. Kolegica rekla, dakle, mi smo Republika Hrvatska na nezavidnom i poražavajućem trećem mjestu po broju femicida u Europi, odmah nakon Latvije i Litve. Ono što tražimo, dakle na razini svih nas koji organiziramo ovaj današnji prosvjed i svih žena, u ime svih žena i Bosne i Hrvatske, je sljedeće. Tražimo da vlada hitno osnuje radnu skupinu koja će raditi na donošenju zakonskih rješenja za reguliranje femicida. Tražimo definiranje femicida kao zasebnog kaznenog djela u Kaznenom zakonu. Također, tražimo i donošenje zakona koji će regulirati sve oblike nasilja nad ženama i staviti sankcioniranje nasilja nad ženama isključivo u kaznenu sferu. I tražimo donošenje nacionalne strategije koja uključuje sve oblike nasilja nad ženama u skladu sa prije 5 godina ratificiranom Istanbulskom konvencijom. Malo se pomaknuti. Udješno.